Akademik Josip Pečarić, hrvatski znanstvenik s oko 1100 znanstvenih radova iz područja matematike, te više od 20 publicističkih knjiga u kojima se bavi temama ključnim za razumijevanje stvaranja Hrvatske države, nije prvi puta u širokom brijegu. Pozdravimo Hercegovca iz Boke, akademika Josipa Pečarića. Naše je veliko zadovoljstvo što predstavljamo knjige o generalu Praljku u njegovoj rodnoj Hercegovini, to jest u Hercegovini velikog ratnog ministra Gojka Šuška. Hercegovini dvojice izuzetnih Hrvata koji su u Širokobriškoj, se kaže, ili Širokobriškoj gimnaziji sjedili u istoj klupi. I zato se zahvaljujemo organizatorima koji su nam to omogućili, kao i svima vama što ste došli na ovo predstavljanje, to je sada užasno, po ovom užasnom vremenu, nismo očekivali da ćete doći u ovolikom broju od toga. Jedna mala disgresija, njih dvojica su sjedili u istoj klupi, a kako ste čuli se da sam matematičar, profesor matematike mi je bio širokobriški zet, profesor doktor Zvonimir Janko. Ako niste znali, on je jedan od najvećih, a za mene je najveći živući hrvatski znanstvenik, koji je jedna izuzetna figura, koji je tu bio profesor. Velika zahvalnost dugujemo naravno doktoru Marku Topiću, slušali ste ga, jasno vam je zašto, koji je predstavljao ove knjige, kao što je to i do sad radio. U drugoj i trećoj knjizi dani su i tekstovi koji nam pokazuju kako je doktor Tokić reagirao na čin samozrštovanja, čin sebedarja generala Praljka. Čini mi se da je doktor Tokić prvi tako i definirao taj čin, ili sam ja prvi put čuo to od njega, i od tada ga stalno i koristim. Doktor Tokić je predstavljao gotovo sve moje knjige koje sam predstavljao u Bosni i Hercegovini. Na jednom od tih predstavljanja održanom u Mostaru govorio je o četiri stupa Pečarićeve Hrvatske. Četiri stupa su Franjo Tuđman, Dario Kordić, Marko Perković Tonson i biskup Vlado Koš, što je bilo tada. Više puta sam navodio te riječi doktora Tokića, zapravo ovo spominjem danas zato što je tu doktor Tokić i zato što mi se čini da ovaj stup koji je pripadao Dariju Kordiću i koji je 17 godina bio u zatvoru, a jedini zločin koji su mu dokazali bio je da je iznenio Hrvat, da taj stup treba zamijeniti sa stupom generala Praljka. Hvala, dobro sam pogledao. Zapravo, ova predstavljanja u Hercegovini su mi posebno značajna i zbog pisma 90-godišnjeg Dragana Hazlara, velikog domoljuba iz Švicarske i dovedanog predsjednika Hrvatske akademije znanosti, umjetnosti, domovini i dijaspori. Evo citat iz tog jeho pisma, malo dulji, 90 mojih godina zaslužuje. Zahvaljujem predsjedniku HAZU i napredak Mostar, hrvatskom akademiku profesoru doktoru Fra Andriji, na ovom dirljivom pozivu, radi se o pozivu za ovo predstavljanje u Mostaru, koje nas sve obvezuje vjerom i domoljubljom na odazov i sudjelovanje u komemoraciji prijatelju svih boših stvorenja, dobrih ljudi imenom Slobodan Praljak. Prosljedujem svima u Hazudu, adresaru, pozivam ispred Hazuda i osobno sve ljude dobre volje da dođu poslušati i doživjeti vrijedne uspomene na Božje stvorenje u časnoj hrvatskoj osobi, vrijednog čovjeka, hrvatskog akademika, hrvatskog branitelja, legendarnog hrvatskog junaka, protkanog domoljubnim vrednotama, okrunjenim vjerom u Boga, generala Hrvatske vojske, pokojnog Slobodana Praljka. Imao sam najtežu ulogu na sjednici Hazuda 25. ožujka 2011. godine u Bazelu, predložiti ljudsku veličinu odjevenu u skromnost sunarodnjaka i prijatelja Slobodana Praljka za redovnog člana Hrvatske akademije Hazuda, što pokojnik ostaje i dalje u razredu upokojenih i besmrtnika najvrednije naše institucije Hrvatske akademije znanosti, umjetnosti, domovine i dijaspore. Hazud sa sjedištem u Zagrebu i sustavnim sjedištem u Bazelu
utemeljena je na svim posvicarskim zakonima. Molim te, piše Franri, prijateljsko suradnički predsjedniče HAZU i Napredak, Franri Anikiću, da na najavljenu komemorativnu predstavljenu Čokiću o Slobodanu Praljku imenujete postmortem Slobodana Praljka za člana HAZU Mostar u razred akademika besmrtnika HAZU Mostar. Veliki pokojnik Slobodan Praljak je sa svojim djelima i uzornim ponašanjem zavrijedio da bude nezaboravni član HAZU razreda besplatnika. Molite predsjedniče HAZU, prijatelju Andrija, da u prostoriji HAZU Mostar ugradi šramornu ploču na kojoj će se unositi imena HAZU besplatnika. I bilo još, evo, završimo taj citat. Zašto mi je drago ovo pismo? Pa nisam uopće znao da je od 2011. Slobodan Praljak član HAZU. Prijatelji smo, ali to nisam znao. Spominjanjem ploče na kojoj će biti uneseno i Praljko ime, posjetilo me na riječi koji je doktor Međumorević rekao u Petrinji. Naime, on je tada završio svoj govor ovih istih knjiga na ovaj način. Kad god odem u Sunju, zapalim svijeću ispod biste velikog glumca i hrvatskog branitelja Svena Laste, volio bih da se jednog dana kraj njega nađe i bista našeg Hemingwaya. Bista već postoji, čuli ste Hemingwayni pratak, jel? Bista već postoji, izradio je akademijski slikar Stjepan Gračan. Mislim da bi valjalo razmisliti o takvom skromnom znaku poštovanja velikog životnog djela Slobodana Praljka, generala Slobodana Praljka. Naravno, prepečeno. S druge strane, ovo Praljkovo članstvo u HAZU i činjenica da je dr. Franjo Turban bio akademik, dakle redoviti član HAZU-a, posjeća me s velikom, s kolikim pravom sam stalno upozoravao na bliskost veličina ova dva velika hrvatska čovjeka. Sam, znači čin samožrtvovanja, to je čin sebe da je generala Praljka, pratit će sve hrvatske političare, jer će odnos prema našem generalu biti jednostavni pokazatelj našim ljudima o njima samima. Ostvarenje želja doktora Međumorca o postavljanju biste u Slunju bio bi samo pokazatelj da se krenulo u pravom smjeru, to jest da odaju počas hrvatskim velikanima, a ne samo da misle o vlastitim interesima. Plenković je, vidjeli smo, odmah krenuo s politikom zatiranja svakog pomena tog čina generala Praljka, čina kojim je general Praljak za pokazivanje sramotne uloge tog suda, pod navodnicima, učinio daleko više od svih hrvatskih političara zajedno. Zapravo su u svom nadmetanju ko će biti bolji sluga sve radili protiv hrvatske države. Pa sjetimo se samo da je Mesić zbog lažnog svjedočenja dva puta nagrađen mjestom predsjednika države. Ali prvo nešto o veličini našeg generala. Čovjeka kojega je Hrvatsko slovo proglasilo osobom godine, a hrvatski tjednik osobom godine, desetljeća, stoljeća itd. Jer Praljak je porazio, kao što znamo, i Haški sud i oni koji su mu služili. Kao da sam to i najavio još 31. siječnja 2002. godine na predstavljanju moje knjige Sramotni sud u Hagu, znači tiskana u Zagrebu 2001. A prvi predgovor zašto zapadnim zemljama treba sud u Hagu napisao je Slobodan Praljak. A ponovo i dvije godine kasnije, kada sam generalu posvetio svoju knjigu o Boki Kotorskoj, evo citam posveta knjige, knjiga se zvala o Boki Kotorskoj, svaki kamen govori hrvatski, tiskane u Zagrebu 2004. Znači, posvećeno dragom prijatelju, generalu Slobodanu Praljaku. General Slobodan Praljak nije samo izvanredno vodio predstavljanje ove knjige, misli se na knjigu Sramotni sud u Hagu, već je i napisao prvi predgovor knjizi. Njemu prijete Haškim sudom još negdje od 1995. godine.
Nedavno sam u Australiji prilikom predstavljanja engleske verzije mojih knjiga Srpski mito u Jasenovcu 1 i 2 pročitao da generala ponovo spominju i tada napisao sljedeći tekst koji je donesen u ovoj knjizi. Pa nije slučajno da se na novim optužnicama iz Haga spominje general Praljak. Ovaj naš general, bivši redatelj, uspješni gospodarstvenik, čovjek koji je završio 3 fakulteta, jedan od njih je elektrotehnički, stalno upozorava na tu prljavu ulogu suda u Hagu i dokazuje da su Hrvati u Bosni i Bihe u mnogo gore položaju danas nego što su bili u Jugoslaviji. Nažalost, svađa nam je tako i dan. Doista sam ponosan što je moju knjigu za Hrvatsku u Zagrebu promovirao uz profesora doktora Miroslava Tuđmana i akademika Dubravka Jelčića, upravo i general Slobodan Praljak. A čovjek takve biografije najviše i podsjeća na onog kome je moja knjiga bila i posvećena. Oca Hrvatske države, doktora Franju Tuđmana. Optužiti Praljka slično je željama svjetskih moćnika da se optuži Tuđmana. Dok je bio živ, nisu smjeli osuditi ni generala Blaškića, a kamoli Tuđmana. Pričali su svašta protiv njega i ovdje na Austarskoj TV. Tako su kolege upitali moju čeru o tome. Rekla mi je, na koga oni optužili? Naš predsjednik je napisao više knjiga nego što su vaši političari u životu i pročitali. Tako će i generala Praljka danas optuživati oni koji mu nisu dostojni ni nogi ljubiti. Ali u bordelu rade samo takvi, zar ne? U stvari čini mi se da tužitelji i suci u Hagu itekako dobro znaju za generalove nastupe i da se u ovom slučaju najbolje vidi kako je na tom sudu sve okrenuto naopako. Naime, umjesto da se general boji optužbi za navodne ratne slučine, jer uviđa kako je to sudstvo kojemu istina ništa ne znači, pa se nevine ljude osuđuje na drakonske kazne, tužitelji i suci boje se suočiti s generalom jer znaju koliko će ispasti glupi i smiješni. Znači, to je iz predstavljanja knjige Sramotni sud u Hagu iz 2002. A završavam taj uvodni dio u toj novoj knjizi, o Bogu mojoj. Generale, skupili su hrabrosti suočiti se s tobom. Doista se ponosim time što mogu reći da sam prijatelj. Akademik Josip Pečelj, Zagreb, 5. travnja 2004. Iste godine, kad smo predstavljali knjigu Sramotni sud u Hagu, u samom su sudu potvrdili istinitost mojih riječi. O tome nedavno svjedočila njegova odvjetnica Nika Pinter. Evo dijela intervjua koji to pokazuje, a koji moramo stalno ponavljati, jer samo taj primjer pokazuje veličinu našeg generala. Pitanje. Koliko mu je bilo opasno svjedočiti za Mladena Naletilića Totu, djelovalo je koda da tužitelj Kenneth Scott iz pozicije svjedoka u predmetu Naletilić uvlači u poziciju optuženih u predmetu Prlić. Nije to Scott mogao učiniti. On nije bio dorastao Praljku, ponavljam. On nije bio dorastao Praljku. Činjenica da se upravo zato što je Praljak bio suveren u predmetu Naletilić, jako zamjerio Scottu. Uvjerena sam da je Scott imao Praljka kao svoj projekt. Rekao bih da je Praljak bio projekt cijelog suda u Hagu. U jednom je trenutku sutkinja Maureen Harding Clark rekla Scottu: kolega Scott, jako ste dugo odvjetnik, imate veliko iskustvo, no morate znati da se u svojoj karijeri možete sresti s osobom koja je jača od vas. To je bio Praljak. Kada je to pitanje podlogo? Tijekom unakrsnog ispitivanja u slučaju na Letirić, Scott tada nije uspio od Praljka dobiti ništa što bi mu koristilo i mislim da je odatle proizlazila ta Scottova fiksacija na Praljka. Kasnije se to pokazalo i u suđenju Praljku. Scott je bacao naočare, izlazi iz sudnice. Jednom je prilikom usred rasprave izašao iz sudnice i u predmetu nije bilo tužitelja.
Svi smo samo gledali što se događa, ostavio je praznu tužilačku klupu. Sasvim nedolično ponašanje i da je to napravio bilo tko od branitelja, bio bi kažnjen. Možda sam subjektivna, ali to se događalo. Mislim da je početak Praljkove optužnice bio, to se došlo 2002. godine, mada ponavljam, Praljak je bio svi standard. Juska spominja 1995. Ja sam morao spomenuti knjigu o mojoj Bogi, koju sam posvetio svom prijatelju generalu Praljku i zbog riječi dobrodošlice, koju mi je uputio fra Andrija Nikić, a koja je očita ta knjiga poslužila kao svojevrstan uzor. Njegova poruka: sretan dolazak u Hercegovinu gdje svaki kamen pjeva hrvatski. Evo, general Slobodan Praljak je 2. siječnja 2018. godine postao član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Naš Josip koji je bio dopisni član, on je postao sada redoviti član akademije, ali to ćemo ja dati izutra, odnosno prekostavljamo sad. Imam ovdje Miroslava, koji je kao suradnik čini dobro za hrvatski narod u Hercegovini, zahvaljujući evo i knjigama o Praljku. Dobit ćete vi, ako bovo da, dopisni član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, dobit ćete prekostavljamo sad. Isto tako sam napisao i zahvalnice. Na zahvalnici piše ovako: biti sudionikom utemeljenja i rasta Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Mostaru trajni je zalog za sreću i stjecanje duhovnoga bogatstva. U kući znanja i umjetnosti svako je slovo glas duha, uma i srca, svaka je riječ ključ mudrosti, poniznost i slavu ljepota života. E, to ćemo dobiti to. Isto tako, Žar koji je u Mostaru, on će dobiti ovdje mi je. Ovdje mi je Gojko, njemu darujem i ostaje ovo za tebe na tvoju dušu. E tako? Eto, ja zahvaljujem mojim suradnicima koji su došli ovdje da nam kažu: nismo mi zaboravili vašeg velikana, nego želimo da i vi obnovite uspomenu na tog velikana. Nemamo zaboraviti velike naše ljude, naši bogoslovi 1908. temeljili društvo Bakula, prije 40. godine su pokrenuli stopama otaca. Idimo stopama otaca i nadamo se onda da ćemo ići za onim Praljkom koji je završio 5. i 4. fakultet u Habu pred cijelim svijetom. Kao velika, hvala mu lijepo.